13 godina nakon rata u mjestu Garevac, općina Modriča, Antonio Kovač jedini je učenik prvoga razreda u mjesnoj osnovnoj školi. Kovači su jedna od rijetkih povratničkih obitelji u Garevcu, a nekada je ovdje živjelo skoro 3000 ljudi. Eto, i to je dio priče o doživome povratku u Posavinu. Sedmogodišnji Antonio Kovač jedini je učenik prvoga razreda osnovne škole u Garevcu. Kako organiziranog prijevoza do škole udaljene 1 kilometar nema, Antonio ide pješke. Nije mu teško jer muče ga druge brige. Volio bi da ima puno djece i da se igramo u školu. Malo ih je, troje samo djece, on je prvačić, jedno je drugi razred i jedno je peti, a on je jedini od povratnika. Šestoročlana obitelj Kovač među prvim je povratničkim obiteljima u Garevcu. Iako je riječ o mlađoj, jer povratnici su uglavnom starije obitelji, stambeno pitanje Kovačevih još nije riješeno. Trenutno žive u tuđoj kući, imamo svoje, ovo je već treća koju mijenjamo, sredi se malo i ajde izađe iz kuće i tako. Pa nadamo se da će biti donacija, da ćemo jednom u svoje useliti. Od 1999. godine do danas u Garevac se vratilo samo 150 Hrvata. Prije rata bilo ih je 3000.